poznatijeg Istanbulskog trga Taksim. Na ovom dijelu osiguranje je bilo pojačano, te su policija i osiguranje postavili barikade i uspjeli udaljiti demonstrante koji su nosili različite transparente. Podršku iz zraka im je pružio i policijski helikopter. U sukobima policije i demonstranata na policiju su bacane kamenice, flaše i palice. Supruga britanskog princa Williama, Kate Middleton, rodila je danas djevojčicu. Djevojčica je peto praunuče britanske kraljice Elizabete II. I četvrta je u liniji za prijesto. Kćerka princa Williama i Kate rođena je u 9:34 i drugo je dijete kraljevskog para, javili su britanski mediji. Kate je rodila u bolnici St. Mary, gdje je na svijet donijela i prvo dijete, a gdje je rođen i njen suprug. Kad smo vidjeli da je vojvotkinja jutros stigla, svi smo poskočili, nismo bili u stanju misliti ni na što drugo. Jedva smo čekali da dođe ovaj dan. Vojvotkinju je porodio isti tim ljekara kao i 2013. godine kada je rođen princ George, a rođenju kćerke prisustvovao je i princ William. Vraćamo se nakratko u Bosnu i Hercegovinu sa jednom lijepom pričom. Rimski most na rijeci Bosni, nedaleko od sarajevskog naselja Iliđa, jedan je od najljepših sačuvanih mostova u bosansko-hercegovačkoj prijestolnici Sarajevu i njegovoj okolini. Jedan je od 4 stara kamena mosta na području Sarajeva koji su sačuvani sve do danas. Nosi naziv Rimski most, ali nisu ga sagradili Rimljani, sagradili su ga Osmanlije početkom 16. stoljeća. Turci su ga još nazivali Ćuprija na izvoru rijeke Bosne. O njemu se danas malo zna. Rimski most je sagrađen po pretpostavkama, ne znamo tačan datum. Putopisac Katrin Zenoga navodi 1530. godine. Velika je vjerovatnoća da je napravljen negdje tih godina, mada ga i ne svrstavaju iza 1550. godine. Spominje se još obnova od jednog od nazovimo manjih vladara osmanlijskih, to jest velikog vezira Rustem Paše Pulkovića, koji je bio porijeklom sa ovih prostora, i navodi se da ga je on u stvari renovirao u 16. stoljeću ili Gazi Ali Paša. Kako kaže, ne zna se tačno koji je od njih dvojice, ali se uopšteno može reći da je Rimski most ili Ćuprija napravljen u 16. stoljeću. Rađen je, kao što smo rekli, od koristeći kasnoantičke spomenike i klesani kamen koji je poredan tako da otprilike je dužina mosta nekih 40 metara, širina nekih 4,5 metra. Sastoji se i od 7 lukova, od kojih je središnji najveći. I kao što smo rekli, o Rimskom mostu danas se malo zna. Nalazi se pod zaštitom Nacionalne komisije Bosne i Hercegovine. Pred kraj ćemo i do Zagreba da vidimo još nešto lijepo. Botanički vrt u Zagrebu osnovan je prije 125 godina, 1889. godine. Čuva oko 5000 biljnih vrsta i jedan je od najstarijih u ovom dijelu svijeta, a glavni je i najveći botanički vrt u Hrvatskoj. U neposrednoj blizini glavne željezničke stanice iza stare kovane ograde na 4,5 hektara prostora rasprostire se najveći zagrebački botanički vrt. Svega nekoliko koraka od tramvajskih šina tokom tople polovine godine ovdje možete utonuti u ljepotu egzotičnog bilja slušajući cvrkut ptica i kreket žaba kakav se ne čuje u gradu. Đaci, zaljubljeni parovi ili zaljubljeni u prirodu i knjigu ovdje uvijek mogu nešto naučiti ili pobjeći od gradske gužve. Zasigurno treba reći da je ovaj vrt osnovan prije 125 godina, dakle 1889. godine, jedan je od najstarijih u ovom dijelu svijeta, a ja bih se usudio reći i glavni najveći botanički vrt u Republici Hrvatskoj. Botanički vrt trenutno ima oko 5000 biljaka iz cijelog svijeta. Najveći dio vrta zauzima arboretum ili perivoj, izgrađen u engleskom romantičarskom stilu sa nepravilnim stazama i poljima te takozvanim kamenjarama sa autohtonim biljkama hrvatske flore i to rijetkim endemičnim biljkama poput na primjer velebitske degenije koja se nalazi na hrvatskoj kovanici. Vrt ima i jezerce, staklenike i izložbene prostore. Izložbeni drveni paviljon koji krasi vrt nalazi se već 100 godina
godina na istom mjestu. Prije 5 godina je obnovljen u izvornom obliku, no dotrajali staklenici, koji su smanjena replika bečkih, također trebaju obnovu koja zahtjeva veliki novac. Botanički vrt je slobodan za ulaz od svog osnivanja, a otvoren je od početka aprila do početka novembra. Vjerujem da ste uživali ovim prelijepim kadrovima, mi smo došli do kraja. Sutra u Bosni i Hercegovini djelimično vedro. Sredinom dana i poslije podne su moguće slabi kratkotrajni lokalni pljuskovi u sjevernim, centralnim i istočnim područjima Bosne. Vjetar slab južnih smjerova, najniža jutarnja temperatura uglavnom između 7 i 12, na jugu od 9 do 14 stepeni. Najviša dnevna temperatura između 19 i 25 stepeni. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije Oveni. U nastavku svakako ostanite uz naš program Sredi sportski pregled vijesti. Doviđenja.